poznata širokobriješka šetnica prema Bentu, s jedne strane Vrace, s druge strane Zoričevina, ispred nas rijeka Lištica. Obilježili smo svjetski dan voda, a nedavno je bila ova šetnica i uređena, klupice su bile postavljene, sad vidimo sve razbacano. Šetnica je lijepa, ali nešto kvari. Sad šta to kvari? Jedan nesnosan smrad što dolazi iz kanalizacije. Znači doslovno pukla je cijev ili jednostavno napunila se, začepljena negdje, i sve ovo što je neko izbacio iz svog stomaka sada se izljeva na tu poznatu širokobriješku šetnicu. Gledajte dokle sve ovo ide. Ali naravno ide i u rijeku Lišticu. Prekrasan pogled. Još nitko nije došao sanirati ovo, ali posjetimo kako je vodovod i kanalizacija Širokog Brijega jučer se pohvalila kako je voda sve što imamo, kako ju trebamo paziti, čuvati. Ali nažalost nije sve tako kako oni pričaju. Bitno je da se hvale kako zaštićuju vodu, kako se brinu o njoj. Situacija sa terena pokazuje skroz suprotno od svega toga. Znači sve su to jedni obični manipulatori koji peru novce, hvaleći se kao da nešto rade, da nešto stvaraju, da se brinu zbog nečega, a govna plutaju i plutaju. Evo ovdje su ispred nas i ove poznate širokobriješke patke, one odmaraju. Halo pačići, kako ste pačići? Šta smrdi i vama ovo? Jel smrdi vam ovdje? Šta je, brate, šutite ko svi širokobriježani? A zašto se ne kupate? A kasnije ćete, dobro. O, gospod Patak. Ti si najstariji ovdje, ono. Šta ti kažeš? Jel smrdi? Smrdi, smrdi, užasno smrdi. Gdje je ostala ekipa? Oči s malo naniže dole, znači. Kako ti ovdje uz ova govna što plivaju? Nije baš dobro, a? Šta kaže cura? Jel tebi isto smrdi? A? Malo. Dobro. A vidiš, šta vam proljeće fino. Ispred nas. Sve počelo cvatat. A da, nema ništa ljepše od kanalizacije kad se izljeva u rijeku u kojoj se vi kupate. A vi ste najveće galamđije ovdje, čini mi se. Vi ste sklonili od ovog smrada. Evo, pogledajte kako i dokle seže boja kanalizacije što gore izvire.
Pa grade široki brijeg, sretan ti dan voda. Pred nama je i mještanin Zoričevine Mirko Češkić koji je ovdje skoro svakodnevno. Pa Mirko, upravo smo sad gledali ovo izbijanje kanalizacijske cijevi na ovoj lokaciji Zoričevine. Daj mi reci, otkad je ovo, da li se dešavalo, jeste prijavili uopće ovo nešto? Ovo je treći put. Treći put? Treći put, prvi put je bilo malo. Ono, ajmo reći, malo, sreća Božija, Bog da kišu, tako da se nije nigada. Sapralo. E, a drugi put je bilo isto gore, ali ovo je sve katastrofa. Znači, ovo je doslovno začepljeno je, negdje iz... Ovo je do sada u roku, ajmo reći, tjedan dana drugi put. U tjedan dana drugi put? Drugi put. E, jeste li kontaktirali, jel dolazi drugi vidko? Put, zvato, vodovod, zvata, inspekcija, ja ne znam, vatrogasci su to zvali još nekoga, svak pere ruke od sebe, nije to naše, nije to naše, nije to naše. I danas sam spremno čekat Plominić, ako smije reći. Recite. Mire Kraljevića Zeta, mi smo opet dobri i ovako i s one strane i s ove, da zamolim ženu da zovne svecu da dođe, smrti to. Pa zar je potrebno tako moliti nekoga, povlačiti veze da bi se odradilo ovako neke, nešto? Neka obzira prema prirodi i uživa u tome, a moje pčele tu... Da, vidjeli smo i vaše pčele su... Pčele tu i onak te boli ono, a ovo je urađeno prije 2-3 godine. Ali moramo, evo jučer je bio dan voda, obilježio se svjetski dan voda, vodovod i kanalizacija širokog brijega se pohvalili sa svojim nekim letkom kako je dobro štititi vodu i kako trebamo biti ponosni što je uopće imamo. Pa sad gledamo sasvim suprotnu priču, a što je još zanimljive i na šaktovima vidimo vodovod i kanalizacija široki brijeg. A još kad se tako hvala s vodom, unazad, tu ćete, unazad, prije nek što je, prije je tamo pokazalo, od mosta. Nisi mogao proći. A mlaz je ono, nije neki mlaz, a mlaz je išao u rijeku. Da, ali to je dugi niz godina da ide u rijeku. Ne, ne, dobro, to meni ne interesuje. Živio malo. Je, živio. Ovo je sad... Evo, samo da vidimo, samo da vidimo, hoće li preko biciklo, ili će stati. Aha, skon to je. Izbjegu. Zabila se ljudi. Ovo jeste zvonili. Evo, upravo smo vidjeli što... Upravo je istiga čovjek kojeg sam ja nabija na nos. Sve je radio, ali sam danas išla proveri što je god uradio čovjek. Boga mi voda treće do napolja. To je... Da vidimo šta će sad napraviti ovdje. Dobro, to je to, gospodine Mirko. Mi ćemo nastaviti pratiti dalje ova dešavanja. Me čudi, mislim, to je... Nemoj, dijete gledam tamo, ako ne možeš. Da. Evo vidimo, ni majka sa djetetom ne može proći. Pita se kod čovjeka 70 godina, ovo je maltene strogi centar grada. Kad je ovako u gradu, a kako je našim seljacima po selu kad ostavimo bez vode i te stvari. Ja ko znam, imam bicu petrodice, pa se to na desi da ostavimo bez vode. Kad je ovo maltene, evo, u 10 dana mora se i vatrogasno provjeriti ko je prijavljiva, imate još ljudi koji će prijavljivati. Ali stvarno, to je žalosno, prijavljuju mještani. Umjesto da odmah reagiraju... Evo ti moga stana najgornji. I ja i žena pijemo kavu. Da sam prijavio. Ja ne napijem kavu. Sat i pol smo i ona pričali, niko živ nije došao. Ne mogu vjerovati. Sat i pol vremena od toga, kad se ja vratio, niko živ nije došao. E, aj ovako, moram vas još jedan zanimljiv detalj pitat. Prije 2 mjeseca bilo je veliko izljevanje iz jednog pogona, znači na terenu, točnije iz Feala, izljevanje u rijeku Lišticu. Ugrovača je bila doslovno tirkizno plave boje. Vi ste i jedan od ribiča također isto. E sad, imate tu iskustva, recite mi da li ste se prije susretali s time, kako riba reagira na tu boju? Evo, ako ću reći kad, ne znam da li reka drugovi ili gospoda, kad drugovi gospoda sa Feala puste vodu, šta, moreš slobodno okreći 10-15 dana. Ne treba ga ti ga janjati u ruku.